Hoće li ZM možda... Pazite, molim vas, budite u duhu. Hoće li one čije se ime ne smije spomenuti, jer oni i ranije imao istupe koji su se mogli tumačiti kao ono što je bilo tijekom vikenda, što je Ustavni sud ocijenio kršenjem Ustava. Mislite li da bi to moglo izazvati probleme, ili će on morati šutjeti, ili kako će to funkcionirati u praksi? Ja to ne mogu nazvat kršenjem Ustava, jer ovog stava Ustavnog suda do danas nije bilo. Dakle, jedino o čemu možemo govoriti je kršenje preporuke Ustavnog suda. E sad, ako predsjednik Republike Hrvatske ima pravo i obvezu, pratiti provođenje Ustava i zakona, i sad on vidi da netko to krši, on bi prekršio Ustav ako ne reagira. Dakle, ne da on to smije, on to mora, to je njegova dužnost. Jer ako sam dobro pratio Šeparovića, on je rekao da predsjednik Republike je ili predsjednik Republike ili kandidat. Rekli su, kandidat ne smije biti. Ok, onda mora biti predsjednik Republike. A onda mora govoriti. A onda mora pokušavati spriječiti stvari kao što je pokušao spriječiti u slučaju Turudića. Kada je prvo upozorio, pa ništa. Pa onda dostavio dokaze, pa ništa. A tada Ustavni sud nije reagirao. Nije Ustavni sud reagirao, da pa će odbio reagirati kada je vlada, bez suglasnosti predsjednika, kao sukreatora vanjske politike, glasala u Ujedinjenim narodima. Tada Ustavni sud nije reagirao. Kada nas se gušilo i oduzimalo slobodu govora u Saboru, tada Ustavni sud nije reagirao. Kada se svim antikorupcijskim tijelima u ovoj zemlji oduzimaju ovlasti, tada Ustavni sud ne reagira. Sada, kada je panika u HDZ-u vuna, kada ankete pokazuju kako gube izbore, op, eto njih skočili gore i udarili. E, to je zemlja kakvom je HDZ u maniri AV-a, a ne AP-a, AV-a, pokušao pretvoriti Hrvatsku. A AV Hrvatskom zavladat neće. Zašto niste sugerirali svom kolegi Zemu? Dovodite me u situaciju da kršim odluku Ustavnog suda. Molim vas. Zašto mi ste sugerirali da da ostavku i da izađe i bori se? Jeste vi vidjeli što se danas dogodilo sa Ustavnim sudom? E sad vi zamislite, nakon ovog što se danas dogodilo sa Ustavnim sudom, da HDZ dobije potpunu kontrolu nad vojskom i tajnim službama. Pa nema šanse, pa ne da mu ljudi. Pa da mu to padne na pamet, prvi ću doći i reći nisi lud, ne dolazi u obzir, pa ne daj bandi. Pa u ovoj se zemlji pratilo. Ako me sjećanje ne vara, a imam slovnovsko pamćenje, stanoviti mrš je svojedobno bio na čelu jedne tajne službe, jel' tako? Sjeća li se neko tih 90-ih, bio je na čelu jedne od tajnih službi. Što se tada u Hrvatskoj događalo? Tada se u Hrvatskoj događalo da se novinare, opozicijske političare pratilo, da su se radili dosjeji, da su bili prisluškivani, a mnogi vaši kolege su išli izvršiti uvide u te dosjeje. Da dopustim da se to dogodi sada u izbornoj utakmici. Ustavni sud hoće da izborna utakmica bude fair. Pa u ovom trenutku je upravo predsjednik Republike Hrvatske, valjda smijem sad spomenuti da se predsjednik Republike Hrvatske zove Zoran Milanović, valjda smijem, riskirat ću to, u ovom trenutku je predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović jedina brana između HDZ-a i potpunog ovladavanja sigurnosnim službama, dakle tajnim službama i vojskom, hrvatskom vojskom. Jedina brana. I da mu ja sad kažem, aj pusti to, aj pusti bandu, neće.